Iako je u meteorološkom smislu tijekom zadnjeg dana prvenstva Hrvatske čuvena riječka kiša nekim čudom izostala, u bazenu su rekordi pljuštali sa svih strana. Publika je uistinu mogla uživati, plivačice i plivači nagradili su sve prisutne gomilom rekorda, preciznije njih čak 11. Krenimo redom. Sve je počelo sa disciplinom 100 metara slobodno za plivačice, gdje novi juniorski rekord sada iznosi 55.68. Poslušajmo što kaže ponosna vlasnica. Sa nama je Dora Komić, plivačica Poška, danas rušila juniorski rekord 5 godina star. Kakvi su dojmovi? Pa osjećam se super, za ovo smo trenirali i ovo je na neki način bilo i očekivano i nadam se da to nije kraj. Dobro, za ovo prvenstvo je kraj jer si sve plivala, ali evo, koje je iduće nekako veće natjecanje za koje se spremaš? A u drugom mjesecu nadam se da će skinuti normu za europsko i svjetsko natjecanje, a kasnije onda državno 7 mjesecu. Vrlo dobar nastup Mislava Severa i Marina Ercegovića povukao je i mladog Šibenčanina Roberta Vukičevića do novog mlađe juniorskog rekorda u istoj disciplini. Novi rekord iznosi 49.18. Roberte, treći dan, ostalo još snage za tako što? Pa je, evo, pa to je bila, ajmo reći, glavna meni disciplina za ovo državno prvenstvo. Da, dobro, znači priprema je bila kako treba odrađena, očito. Pa priprema je bila dobro odrađena, pa za ovo sam se spremao, uglavnom, i bilo je dobro, sve u svemu dobro odrađeno. Za razliku od pripreme autora ovog sažetka, dobro odrađen bio je i nastup Nike Čuline iz Zagrebačkog plivačkog kluba u disciplini 100 metara prsno, koja je došla do novog juniorskog rekorda. Ti si danas rušila rekord Mirne Jukić, 18 godina star, znaš li za koliko stotinki, vjerujem da ste ti rekli već? Pa 10. 10? Da. Dobro, meni se čini 4 da sam vidio, ali provjerit ćemo, 10. Ajde. 10 stotinki. Da. Odlično, vjerujem da ste sretna, jasno. Da, jesam, jako. Nisam baš očekivala, mislim pripremala sam se, ali sve dobro završilo. Nakon provjere možemo reći da smo oboje pogriješili, rekord je srušen za 13 stotinki i sada iznosi 1.09.31. Iako danas nije plivala rekordno brzo, popričali smo i sa Aminom Kajtas, plivačicom mladosti te reprezentativkom Bosne i Hercegovine. Amina, vratila se nedavno sa svjetskog prvenstva, ajmo za početak reći kako je bilo tamo. Potpunosti zadovoljne, zato mogu biti dvije Ane iz Primorja. Matković zbog nove titule državne prvakinje u disciplini 200 metara mešovito, a Herceg zbog novog mlađe juniorskog rekorda u istoj disciplini. Baš kao i Ane iz Primorja, zadovoljan može biti i Toni Slavica iz Šibenika, koji je u istoj disciplini postavio novi kadetski rekord koji sada iznosi 2.06.08. Za skidanje mlađe juniorskog rekorda Saše Imprića iz 2002. godine, mladi Šibenčanin ima još pune 2 godine i ne sumnjamo da će se tom rekordu u vremenu 2.02.58 u najmanju ruku opasno približiti. A mlađe juniorskom rekordu Ana Marije Petričević iz daleke 1987. godine se ne samo opasno približila, već ga i za 25 stotinki nadmašila Medveščakova Klara Bošnjak. Klara Bošnjak, evo sad kad je sve završilo, čestitke na rekordu, kako su ti dojmovi? U istoj disciplini do apsolutnog rekorda stigla je mladostašica Mateja Sumajstorčić, koju smo spominjali u sažecima prethodna dva dana. Vrijeme je da ju napokon i čujemo. Mateja Sumajstorčić, upravo si srušila apsolutni rekord u 800 metara slobodno. Da. Kako se osjećaš? Pa, sretna sam, evo, prvi, ajmo reći, uspjeh nakon dugo vremena. Nisam očekivala jer sam bila užasno umorna, doputovala iz Amerike i eto, natjecanje
natjecanje je jako naporno, treći dan, ali jako sam zadovoljna, eto. Nadam se da je samo početak. Za par godina na studiju u Ameriku možda ode i 15-godišnji Franko Grgić, koji je svojim nastupom u disciplini 1500 metara slobodno podigao publiku na noge, probivši psihološku granicu od 15 minuta. A probio ju je u istinu impresivno. Svega 300 išao je iznad jedne minute, sve ostale otplivao je za manje od minute, što ga je u konačnici dovelo do novog, pazite sada, mlađe juniorskog, juniorskog, mlađe seniorskog te apsolutnog rekorda. Vrijeme koje vrijedi zapamtiti iznosi 14.53.18 i njime je Franko za 9 sekundi i 6 stotinki nadmašio dosadašnji apsolutni rekord te je ujedno ostvario najvrijedniji rezultat dana u iznosu od 855 bodova. Do njegove utrke najvrijedniji rezultat imao je hrvatski reprezentativac Mislav Sever, koji je 100 metara slobodno otplivao za 47,68 sekundi, što mu je donijelo 837 bodova. Poslušajmo i Mislava. U najavi ovog prvenstva rekao si da biš mogao, s obzirom da si na domaćem terenu plivati, možda čak i brže nego na svjetskom. Je li se obistinilo? Pa, nije, ali evo, ako računam tu neki start, ovdje sam suloži start napravio, 20 više, više manje u istoj razini. Posljednji komentar ovog prvenstva dao nam je trener splitskog Jadrana Mate Ružić. Sa nama je Mate Ružić, trener, pa možemo reći prvog imena ovog prvenstva, Franka Grgića, apsolutni rekord na 1500 slobodno. Tvoj komentar. Komentar, drago mi je što se to odbilo ovdje u Rijeci iz punog treninga. Svi i drugi plivači iz Jadrana su super plivali, svi su napredovali, tako da sam jako zadovoljan sa cjelokupnom ekipom, on se istakao kao ime prvenstva. Veseli me što je to iz punog treninga, što se nismo niti malo odmarali, zato općenito sam zadovoljan s njim, a i sa cijelom ekipom, jer smo ostvarili sa svima uspjeh i veliki pomak. Veliki pomak. Neko iduće natjecanje koje je u fokusu? Iduće natjecanje koje je u fokusu, zapravo ovo nam je jedna od kontrolnih točaka, završili smo sezonu već sa malim bazenom što me veseli, idemo dalje, nećemo se puno veseliti ovome jer imperativ je mali, veliki bazen za kojeg se najviše sprema. U redu, hvala lijepa i sretan povratak u Splitu. Hvala i vama i sretan Božić svima. Hvala. Pridružujemo se čestitkama uz ovu lijepu scenu zagrebačkih mladostaša sa samog kraja prvenstva.